Anthony Ray Hinton, rođen 1. lipnja 1956. je Amerikanac koji je pogrešno osuđen za ubojstvo dva menadžera restorana brze hrane u Alabami. Osuđen je da je počinio 3 oružane pljačke u kojima su 2 upravitelja restorana poginula, a 3. je ranjen. Biti optužen za ubojstvo, to za mene ne može biti gore od toga, izjavio je Anthony ili Ray. A još uvijek sjeća jezih riječi koje mu je uputio policajac koji ga je uhitio. Postoji 5 stvari koje ćete osuditi. Broj 1 tisica, pod brojem 2 bijelac će reći da ste ga vi ubili, bez obzira jesi li ga ubio ili ne, rekao je. A broj 3 imat ćeš bijelog tužitelja. Broj 4 imat ćeš bijelog suca i broj 5 imat ćeš porotu koja će biti potpuno bijela. Kao 29-godišnjak je živio s mamom i radio je kao nadničar. Porota koja je sastavljena od bijelaca proglasila ga je krivim po 2 točke optužnice za teško ubojstvo, te su ga osudili na smrt električnom stolicom. Unatoč njegovom alibiju da tužitelji nemaju dovoljno čvrstih dokaza. No njihov ključni dokaz bio izvještaj o mecima koji su pronađeni u tijelu žrtava, da su isti kao i oni meci koji su pronađeni u njegovoj kući. Tako jako boli, rekao je, zašto ja, što sam učinio? Čak je pitao Boga što sam učinio tako loše. Ray bi svoje vrijeme u ćeliji provodio boreći se ne samo protiv pravnog sustava koji bi blokirao svaku njegovu žalbu, već i protiv gorčine koja se nakupljala sve više i više u njegovom srcu. Prve 3 godine u zatvoru proveo u mržnji i gorčini prema ljudima koji su mu to napravili i nepravedno ga optužili. Mrzio ih je i razmišljao o osveti. Ray je jednoga dana pogledao ogledalo te počeo shvaćati da osoba koja je postao nije onako kako ga odgojila njegova majka. Čovjek koji je volio Boga i slijedio primjer Isusa Krista, a sada je postao netko tko mu se više ne sviđa. Zamolio sam Boga da ukloni ovu mržnju, rekao je. Nije bio slobodan, kako kaže, i unatoč tome što je bio u zatvoru, njegovo srce je bilo u zatvoru jer se pretvaralo u mržnju i gnjev i osvetu. Samo je razmišljao o osveti prema onima koji su mu nanijeli nepravdu. Ali shvatio je da bi bio slobodan, nema izbora nego se moliti za muškarce koji su mu to učinili. Morao je djelovati suprotno od svojih osjećaja i od onoga što mu tijelo nalaže, da mrzi. Morao je donijeti odluku i odlučiti se za ispravno. Dakle, Ray je donio odluku. Ako je ovo mjesto gdje Bog namjerava da budem i umrem, ovdje je umiram. Ali dok sam ja ovdje, sve oko mene će živjeti. Izvući ću najbolje od svih koji dođu u kontakt sa mnom. A jedan od tih ljudi s kojima je došao u kontakt bio je Henry Hayes, član KKK-a koji je osuđen na smrt zbog linča crnog tinejdžera. Rekao je Ray, istinski vjerujem da me Bog poslao na smrtnu kaznu da upoznam Henrya Francisa Hayesa, da mu pokažem kako se osjeća i što je prava ljubav. Tijekom njihovog nevjerojatnog prijateljstva i druženja, Ray vidio kako Bog mijenja Henrya iz čovjeka punog mržnje u onoga koji sada poznaje Božju ljubav i koji je našao otkupljenje u Isusu. Ray se još uvijek sjeća nijednog od njihovih posljednjih druženja prije Henrya smaknuća 97. Rekao mu je, Henry, zaista vjerujem da ideš u raj. A Henry mu je rekao, pa znaš Ray, čitao sam Bibliju i promijenio sam svoje stavove o mnogim stvarima. Napokon te gledam kao ljudsko biće. Što se tiče Ray, sudovi će nastaviti blokirati njegove žalbe. No, 1998. inicijativa za jednaku pravdu je odlučila uzeti Rayev slučaj. Među njihovim naporima za reformu kaznenog pravosuđa, oni su neprofitna organizacija koja pruža pravnu pomoć onima koji su nepravedno zatvoreni. Ta organizacija došla je od sljedećih dokaza. Da su svjedoci bili izmanipulirani, da je Ray branitelj bio nesposoban, a početni opis napadača preživjela je žrtve, nije imao mnogo sličnosti s Rayem. Ali to je bio jedini dokaz koji su imali ključ za dokazivanje Rayeve nevinosti. Unatoč novim dokazima, sudovi su dalje ga odbijali da ponovno otvore njegov slučaj. A zatim mu je 2002. umrla majka. Jednom je Ray izjavio, mislim da društvo niti muškarci koji su mi ovo učinili nisu shvatili što su mi uzeli. Zatim se događa čudo. 2014. Vrhovni sud SAD-a pristao je ponovno saslušati Rayev slučaj. I jednoglasno su odlučili da mu se odobri novo suđenje.
Rekao je, uvijek sam osjećao da imam vrhovnog odvjetnika. Ne vjerujem da će me Bog kojim služem dopustiti da umrem zbog zločina za koji zna da ga nisam počinio. I tako je u travnju 2015. država Alabama odbacila sve optužbe kada stručnjaci nisu uskladili metke s pištoljem. Dva dana kasnije, nakon što je odslužio nepravedno 30 godina zatvora za zločin koji nije počinio, on je napokon pušten na slobodu. Izjavio je, pušten sam Božjom milošću. Bio je to neodoljiv dan. Sada radi kao edukator zajednice i čini sve što može kako bi uveo reforme u pravosudnom sustavu. Napisao je također i knjigu o svom putovanju oprosta i iskupljenja, nadajući da će njega priča potaknuti mnoge. Isus nije rekao, hej, kad neprijatelj naiđe na tebe, želim da ga mrziš. To nije ono što je rekao, voli svog neprijatelja. Jedini način na koji ćemo ikada zaista pobijediti mržnju je ljubav, rekao je Rej. Bog je pokazao svoju ljubav prema nama dok smo još bili grešnici, Krist je umro za nas. Praštanje onima koji su nam naudili oslobađa nas. Isus Krist je zamolio Oca Boga da oprosti onima koji su ga razapeli. Kroz Kristovu ljubav Rej oprostio onima koji su ga zatvorili. Kome vi danas možete oprostiti? Zamolite Isusa da vam pomogne oprostiti i da možete voljeti kao što voli On. Isus je rekao, zaista, zaista kažu vam, nitko ne može vidjeti kraljestvo Božje ako se nanovo ne rodi. Ray Hinton imao je valjan razlog da mrzi muškarce koji su ga poslali na smrtnu kaznu, međutim, on je odabrao Božji put da voli. Pomogao je jednom čovjeku da promijeni tijek svoje vječnosti, a možda i mnogim drugima. Jer ako opraštate drugim ljudima kada griješe protiv vas, oprostit će vama vaš nebeski Otac. Ali ako ne oprostite drugima njihove grijehe, vaš Otac neće oprostiti vaše grijehe vama. Isus je došao na zemlju i uzeo svu patnju umjesto nas. Platio je svu cijenu za našu krivnju, On ne duža. Još nam usto dao svu pravednost. Ako je On učinio to za nas, najmanje što mi možemo učiniti za njega je biti sretni i imati ga u svom fokusu tokom života. U Bibliji piše, ako želiš provesti vječnost u Božjem kraljestvu, moraš biti ponovno rođen, a to znači da ti mora biti žao zbog grijeha koji si učinio i moraš biti voljan maknuti se od njih. Otići u drugom smjeru od grijeha. I ako si spreman danas priznati da si grešnik, da želiš otići od toga, da želiš Isusa u svom životu i njegovo spasenje, ako želiš provesti ostatak svog života s njim i svu svoju vječnost s njim, ako mu želiš služiti i moliti za to, možeš izmoliti ovu kratku, ali jaku molitvu i predati sebe Bogu. Najveći dar koji možeš primiti tokom svog života je Isus i On ti se želi dati. Vjeruj mi, promijenit će ti se život kad ga primiš u svoj život. Oče, ja te volim i vjerujem da je Isus tvoj sin i da si ga poslao na zemlju da živi i umre za mene. Znam da sam grešnik i žao mi je za način kako sam živio. Molim te da mi oprostiš. Ja se kajem i spreman sam ostaviti taj grijeh i krenuti u drugom smjeru. Želim biti sljedbenik Isusa, želim učiti o njegovim putovima i biti sve što On želi da budem. Isuse, ja vjerujem da si ti sin Boga živoga, vjerujem da si živio i umro za mene, vjerujem da si ustao od mrtvih i molim te da uđeš u moje srce i u moj život sada. Primi me kao svoje dijete, u Isusovo ime, amen. Drži svoj fokus na Bogu i biti. Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala, neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gor Gospe prati do vijeka. Amen. It's not the hardest thing to do, how can I question?